Hvaljen Isus i Marija. Predstavljamo vam duhovne vježbe Isusovca Patara Slavka Pavina. Ove duhovne vježbe snimljene su na Radio Mariji, a digitalno su obrađene u studiju Nova Eva. Posebno zahvaljujemo Hrvatskoj pokrajini družbe Isusove na ustupljenim materijalima. Nadamo se da će vam ovo duhovno blago u 16 nastavaka biti od koristi za rastu vjeri. 15. dio. Hvaljen Isus i Marija, braćo i sestre, ovim duhovnim vježbama mi se nekako približavamo kraju. Polako gledamo što je bilo u njima i što će biti njih. Ovo razmatranje je već nekako na granici, to jest htjelo bi nam reći što smo doživjeli u ovim duhovnim vježbama, odnosno kako ćemo dalje nastaviti živjeti u svijetlu Božje riječi, u svijetlu duhovnih vježba. Saberimo se, smirimo se, isključimo sve misli i osjećaje koji su možda neugodni, odnosno koji ne spadaju u duhovne vježbe. Nastojimo se isključiti iz svak, od svake buke rastresenosti nemira. Pomolimo se. Neizmjerno veliki i neizmjerno dobri Bože, Hvala ti što si s nama. Ti si, Emanuel, s nama Bog. Došao si k nama da bi ostao s nama i da bi smo mi uvijek mogli živjeti s tobom. Hvala ti za svaku riječ, za svaki poticaj milosti, za svako i nedefinirano neizrečeno, neizrecivo dobro koje nam daješ za sve što imamo i što jesmo. Hvala ti i za ovu priliku, za ovaj sat koji ćemo provesti u društvu s tobom. Velika je milost da možemo razmišljati o onom što je najvažnije u našem životu i što će imati odjeka za svu vječnost. To je tvoj dar. Daj da ga primimo s poštovanjem, da ga upotrijebimo s odgovornošću, da nam taj dar tvoj pomogne, da spremnije, radosnije, sigurnije idemo putem kojim nas vodiš i da mnogima možemo pomoći na tom putu prema tebi, našem vječnom životu. To te molimo po Kristu gospodinu našem. Razmišljat ćemo kako rekao o Isusu koji je uvijek s nama prisutan. Definicija duhovnih vježbi, kako smo je kratko dali jest susjed, osobni susret s Bogom. Mislim da nakon ova tri i po dana rada više razumijemo što znači to. Naše zajedništvo s Bogom. Isus je došao k nama. Ovo vrijeme došašća, vrijeme adventa, kaže nam, govori nam o toj divnoj istini. Isus je došao k nama. On je htio da bude s nama Bog. Proživio je jedan naš ljudski život i taj život dao, žrtvovao za naš vječni život. I kada je prošlo vrijeme njegova zadržavanja na ovom svijetu, prije nego će uzaći, rekao je učenicima, ne bojte se, ja i dalje ostajem s vama. Ja sam s vama uvijek, u sve dane, u sve vrijeme, do svršetka svijeta. Zato Božić slavimo kao dolazak Božji među nas. Uskrs slavimo kao Kristovu pobjedu dobra nad zlom, ljubavi nad mržnjom, istine nad lažima, života nad smrću. I taj, dakle, Isus koji je došao k nama, on kaže da i ostaje s nama. Mi, dakle, trebamo radovati se Božiću, dakle, Božem dolasku, ali isto tako radovati se i Uskrsu, jer nakon uskresa On je nama darovao vječni život i trebamo naučiti živjeti u toj uskrsnoj radosti, to jest u radosti Krista koji je pobjednik. To je pobjednik života nad smrću. On je naš život. I prema tome želimo sada pratiti jedan tekst iz Lukina 24. poglavlja 13. rijetka i dalje, mi ćemo pokušati sebe opet kao što smo već se privikli prepoznavati u tekstu o kome razmišljamo. Opet naglašavam, kad god razmatramo jedan tekst, nemojmo reći, aha, to ja sve znam šta taj tekst kaže. Ne, mi jako malo znamo o onome što tekst Svetoga pisma krije u sebi. Tako i ovdje. Radi se o onoj dvojici učenika u Emaus. Mi ćemo čitati i odmah, korak po korak, prepoznavati sebe u ovoj dvojici. Božju riječ koja ono što govori dvojici govori nama. Tako da izvučemo što korisniji zaključak, što više za sebe duhovne koristi, da vidimo kako to gospodin nas i dalje prati i pratit će nas u stopu kroz cijeli naš život. Čujmo taj tekst. Toga istoga dana, dakle to je onaj dan kad Isus uskrsnuo, kada je definitivno ostvarena pobjeda nad zlim neprijateljem, nad Sotonom, kada je smrt svladana, kada je grijeh pobjeđen, kada je Bog oprostio grijeh čovječanstvu. Toga dakle dana kad bi se trebalo radovati, klicati od veselja, dvojica od Isusovih učenika išla su u selo zvano Emaus, udaljeno od Jeruzalema 160 stadija. Dvojica od onih Isusovih učenika koji su možda dvije i po tri godine bili s Isusom. Dakle, ljud, dvojica ljudi koji su promatrali Isusa, slušali što je on govorio gledali njegova čudesa bili mu dakle sasvim blizu šta je bilo s njima ova dvojica udaljavaju se odlaze iz jeruzalema napuštaju put na koji ih isus pozvao zbog čega razgovarali su međusobom o svim tim događajima oni su razgovarali o isusovom životu o njegovoj nauci propovijedanju o tome kako su ga svećenici književnici farizeji optužili osudili i dali raspeti razgovarali su dakle o jednom tragičnom događaju oni su puno toga znali ali ovo što se dogodilo na kraju nikako se nije uklapalo u njihov način razmišljanja oni su bili razočarani do kraja puno toga su znali ali nešto se ipak dogodilo loše dogodila se neka rupa u njihovom razmišljanju u njihovoj logici koja ih je koštala. Jako. Naime, oni su od svega što Isus govorio uzeli ono što im se svidjelo. Što im je odgovaralo. Ono lijepo pozitivno. Ono drugo negativno nisu ni čuli kad je Isus govorio. A onda kad se to dogodilo, nisu znali kamo s tim. To jest, nisu mogli vjerovati da se tako nešto Isusu mora dogoditi. Pa znamo barem tri puta, tako je Sveti Luka zapisao, Isus je naglašavao svojim učenicima, pa i drugima, svim svojim sušateljima, Sin čovječi ima biti predan u ruke grešnika. Oni će mu se narugati, oni će ga mučiti, oni će ga ubiti, raspeti, ali je uvijek Isus dodavao, ali treći dan će ustati, treći dan će uskrsnuti. Kako ova dvojica i mnogi drugi nisu prihvatili ovo što Isus govorio, to je za njih bilo nesvatljivo. Čuli smo evo u razmatanju neki dan kako je Petar rekao, Bože, sačuvaj gospodine da se to tebi dogodi. Dakle, nisu prihvatili. I sad, jasno, u njihovu životu se dogodio lom razočaranje oni sad ne vide smisla čemu biti više u jeruzalemu oni napuštaju jeruzalem koji je simbol zajedništva zajedničkog života i zajedničkog putovanja prema kristu i idu u emaus koji je simbol u ovom slučaju njihovog osobnog života onog života kojim su živjeli prije nego ih je isus pozvao oni dakle idu u svoj svijet, zatvaraju se u svoj mali uski svijet. To je bila njihova nakana. Isus je to znao. Znao je šta nose u srcu. Znao je kako im je teško. Znao je i gdje je problem, zašto je došlo do tog nesporazuma. On im želi pomoći. I zato prilazi. Nastavimo tekst, kaže dalje, i dok se dok su tako razgovarali i pretresali približi im se sam Isus tepođe s njima njihovim očima bi uskraćeno da ga mogu prepoznati. On je došao dakle kao stranac, dok su tako razgovarali i pretresali. Zanimljivo je ovaj drugi glagol pretresati, naš, naš prijevod tako glasi, a to je isti glagol koji dva poglavlja prije toga u 22. poglavlju je naveden kad su apostoli se međusobno prepirali tko bi od njih bio najveći. Dakle, u ovom drugom slučaju, odnosno u 22. poglavlju, taj glagol su preveli sa prepirati se. Želim naglasiti dakle, da je taj njihova rasprava, to pretresanje bilo vrlo oštro. Oni su bili ogorčeni. Možemo zamisliti već kako to ide. Kad se netko razočara definitivno, kad izgubi smisao, kada misli da ga je netko prevario, kad ne vidi više smisla, ne zna što da napravi, onda traži krivca. Vjerujem da su oni jedan drugom predbacivali, čuj, ma da ti meni nisi ono govorio, da me nisi poticao, On ne bi ja nikad ni pošao za tim Isusom. Ovaj mu je drugi odgovorio, pa čekaj, pa nemoj tako, pa ti si meni tako nagovarao isto. Sjećaš se da si me učlošivao u tome. I tako, otprilike. Evo, sjetimo se mnogih naših gorčina kada smo tražili krivca u drugome. Kada nismo bili mudri, kad nismo prihvatili Isusovu i svoju sudbinu, kad smo pokušali ići nekim komotnim putem, a onda se dogodilo nešto teško, neugodno, gorko. I onda smo tražili krivce i bili smo spremni naći u drugome krivca. Nikad mi nismo krivi. Isus se takvim ljudima približio. Nisu ga prepoznali, pa prirodno. Oni su bili u jednom takvom ružnom raspoloženju da se u takvom raspoloženju ne može prepoznati Božja prisutnost. To smo jako naglašavali u negativnom, negativističkom raspoloženju koje je, na primjer, imao stariji sin u prispodobu izgubljenom sinu, ne može se naći Boga. Zato zamolimo gospodina da nas oslobodi svakog okrivljivanja, svakog negativnog stava, bilo prema kome, da jednostavno uvjerimo se kako sve mi možemo, ako hoćemo, okrenuti na svoje dobro, pa ako nam netko zagorči život. A mi to prihvatimo u Kristovu duhu, mi odjednom osjećamo, pa mi smo profitirali, mi smo imali, koristi od toga. Prema tome, ako i neko zlo misli, što nas brige? Kad smo mi okrenuli na svoje dobro, onda nam nije tako teško podnijeti to i nećemo nositi u sebi gorčinu. Isus je dakle došao k njima. Rekao bih, malo se nametnuo. Jer oni ga nisu ni tražili, oni ga nisu ni očekivali. Za njih on je bio mrtav, izgubljen. To jest, njegov život je bio promašen. Kad se Isus približio k njima, pozdravio ih je, šalom, mir vama. I onda ih lijepo mirno zapitao, kakav je to razgovor? Što ga među vodite na putu? Zašto ste žalosni? Što se to dogodilo? Želi dakle ući u razgovor. Sjetimo se opet jednog razgovora kad je Isus učenike pitao što kažu ljudi, tko je sin čovječi? Kad su oni rekli, a što vi kažete? Dakle, to je naš Isus. On želi da mi uvijek s njim naučimo razgovarati. Dakle, pita ih lijepo što se to dogodilo. A oni, već kako su bili ožalošćeni, razočarani, ogorčeni, ljuti, odgovore mu tvrdog kaže se ovdje jedan imenom kleofa reče isusu ti si jedini stranac u jeruzalemu koji ne zna šta se u njemu dogodilo ovih dana kao da kaže ma šta gnjaviš pa znaš valjda šta se dogodilo najvažnija stvar ono je li što se dogodilo ovih dana vidite kad je čovjek u sebi ogorčen on pokušava tu gorčinu prenositi na druge koliko puta smo osjetili da nas drugi želi ogorčiti svojim negativnim stavom, svojim ljutnjom? Bogu hvala ako smo se uspjeli odrvati takvom raspoloženju ili i mi znamo kad smo bili na nešto ljuti, kad smo bili neč zbog nečega neraspoloženi, onda su to trebali svi znati oko nas. Kako je to ružno? A nema razloga da budemo neraspoloženi. Ako mi mudro prihvatimo Božju riječ, Božje vodstvo, onda se nama sve okreće na dobro i onda nema razloga neraspoloženju. Isus se međutim ne da pokolebati. On zaista ovdje se pravi da niš ne zna. On mirno pita što se to dogodilo. Što to? On želi da oni kažu, izreknu tu svoju muku. To je dakle Isusov način kako ulazi u naše srce. Koliko bi puta bi nama bilo lakše kad bismo znali izreći svoju muku, reći Gospodinu sve gospodine tako i tako se osjećam, to i to me muči. Kad bismo to predali Gospodinu, on bi to primio i lijepo bi vam pokazao kako to nema smisla, odnosno dozvao bi nam usvijest ovo što sad razmišljamo o ovim duhovnim vježbama i mi bismo shvatili da nema razloga nikakvoj žalosti i na raspoloženju. Ali ovo je sad važno što će oni reći. On je dakle želio da iz njihovih usta čuje kako su doživjeli ovu tragediju velikog četvrtka, petka i subote. Oni su ovako rekli a ono što se dogodilo s Isusom Nazarečaninom Isus Nazarečanin tako je bilo napisano na križu Kralj židovski Ono što se dogodilo i sada tko je za njih bio Isus Nazarečanin i oni dakle izgovaraju ono što je Petar na svoj način rekao ti si Krist sin Boga živoga Isus Nazarečanin za njih je bio kažu silan prorok, riječju i djelom, pred Bogom i pred cijelim narodom. To je dakle bio njihov Isus, veliki prorok, silan i u riječima, dakle, znao je izreći stvari koje nitko nije. I narod, znamo kako kaže Evanđelje, narod se divio, bio je, visio i njegove riječi jer je on govorio kao onaj koji ima vlast, a ne kao njihovi književnici koji sam prepičavaju tuđu mudrost. On je bio silan. I dijelima je bio silan. Čudesa je činio. Pokazao je čudesna dijela ljubavi. Bio je silan pred Bogom, jer Bog je bio s njim. To se vidjelo. I pred cijelim narodom. Narod je bio s njim oduševljen. Evo, to je bio njihov Isus. Za takvim Isusom su oni pošli. Ali tu nije točka. Ovdje je su dvije točke, kako tog Isusa naši glavari svećenički i članovi Velikog vijeća predadoše da bude osuđen na smrt tega razapeše? To je druga strana medalje. Tog čudesnog proroka, divnog Isusa. Glavari svećenički, dakle oni koji su od Boga dobili vlast duhovnu, članovi velikog vijeća, dakle, civilni upravitelji, političari, predadoše da bude osuđen nasmrt tegara zapeše. Ja vjerujem da je možda već nekima dosadilo, što toliko naglašavam, kako treba u životu povezati ono što je najljepše s onim što je najgore. Svjetlo i tamu Netko zgodno kaže, naš život je tkanje satkano od bijele i crne niti. Ako pokušaš iščupati crnu, slomit ćeš i bijelu. Isusov život je bio satkan od slave pred Bogom i ljudima, ali i od prezira, mržnje, osude velikih svećenika, svećenih glavara i velikog vijeća. To je bio Isusov život i to je naš život. I mi, braćo i sestre, Kristovi učenici, moramo proživjeti sličnu sudbinu. I nas neki prihvaćaju, dive nam se, vesele nam se, prepoznavaju u un, nama djecu Božju, ljubljenu. Možemo s takvima puno toga podijeliti. Ali ima i onih koji su nam zavidni. Jer spominje se da se više sa predali iz zavisti. Bez obzira kakvu službu oni vršili, u kojem staležu bili, uvijek će se naći onih koji će biti protiv. Ili koji će nas jednostavno omalovažavati, ismijavati, prezirati, možda ocrnjivati govorom, pričati loše o nama pokušat će nam možda zagočiti život pitamo se gledajući tu sliku koju su imala ova dvojica koji su prihvaćam li ja da i mene zatekne takva sudbina da me pogodi ista muka da i ja budem osoba koja je satkana od bijele i crne stvarnosti. Nije li sada vrijeme da svatko od nas kaže gospodine, evo prihvaćam, prihvaćam život kakav mi daješ. Zahvaljujem ti za one svjetke divne trenutke, za one divne osobe koje su me prihvaćale. Ali isto tako gospodine ja zahvaljujem i za one druge tamne trenutke i one osobe koje su gorke u sebi i zagočavale mi ni život, koje me ne prihvaćaju jer znam da jedni drugi imaju važnu ulogu u mom spasenju, na mom životnom putu prema tebi, prema vječnom cilju. Mudar je dakle onaj čovjek koji prihvaća jednu i drugu stvarnost. Evo sad odgovaramo na njihovu teškoću. Ova dvojica su se našla u muci. U njihovom načinu razmišljanja bila je rupa jer nisu prihvatili ovu tamnu stranu. I to ih je koštalo. Oni su se razočarali i napuštali put. Evo, oni su sad dakle rekli kakav je Isus bio u njihovim očima i kako su s njim postupili glavari svećenički i članovi velikog vijeća. I zaključili su a mi smo se nadali, da je on onaj koji će osloboditi Izraela. Oni su se nadali. Više se dakle ne nadaju. To je prošlo vrijeme. Oni su dakle očekivali da je Isus spasitelj kad tamo bio je ubijen. I to od odgovorni na duhom području, na duhovnom i na materijalnom, odnosno laičkom području. Jesam li ja osoba koja živi u nadi i od nade. Da li se u meni ovim duhovnim vježbama razbudila ta sigurnost da sam ljubljeno dijete Božje, da sam otkupljena osoba, da me Bog voli, da me Krist prati, da me krist treba u svom dijelu spasenja da me je Krist skrbio svim potrebnim milostima da mogu ostvariti svoj život i da ga ja mogu ostvariti u svakom trenutku, u svim prilikama i neprilikama, u svim kontaktima, u svim poslovima i tako dalje. Imam li ja tu nadu, tu sigurnost? Ako sam izgubio, izgubila tu sigurnost, evo, gospodin me poziva da ne budem kao ova dvojica. Nisu li i ove duhovne vježbe, bile pohod Isusov. Njegova riječ meni upučena, koja me je žela ohrabriti i reći da je sve u redu. Mi smo se nadali. Onda su dodali, ali osim svega toga, već je treći dan kako se to dogodilo. Čudna logika, ali razumljiva treći dan, vrijeme, igra ulogu. Ako se u nas uvuku pesimističke misli, neka gorčina, razočaranje, negativni stav, i ako to potraje duže, to sve dublje ulazi u našu nutrinu, sve snažnije gasi svako svjetlo, svaku nadu, svaku radost. I malo pomalo onda najđemo na osobe, evo neku večer netko tako postavio pitanje što da, kako da pomogne nekome koji je tako pesimistički okrenut. Evo, dakle, sve to tako polako otruje ljudski život i ljudi onda postaju negativci, pesimisti. A i neke su nas žene od naših zbunile, još su i to dodali bile su vrlo rano na grobu i nisu našle njegova tijela. Pa dođoše i rekoše da su im se i anđeli ukazali i rekli da je on živ. Dodali su još jedan problem, odnosno, rekli bismo, ponuđenu Božju ruku, pomoć. Žene su stvarno bile na grobu, mi dobro znamo. Žene koje su se dale nositi od čistoga srca koje voli Isusa nesebično htjele su isusu iskazati poštovanje ljubav tako da ga barem mrtvoga dostojno sahrane da ga urede da može dostojno počivati u grobu i te žene su naišle na otvoreni grob najprije su susrele anđele a onda i samog isusa i žene su došle i rekle su apostolima i njima očito i one su i ta dvojica su bili bila u ovoj dvorani gdje su bili ostali. Ali, nažalost, ko će vjerovati ovim ženama? Pa to se njima nešto pričinilo. Evo šta, kako oni prepričavaju. Nisu žene našle njegova tijela, pa se i rekoše da su im se anđeli ukazali i da su anđeli rekli da je on živ. Mi znamo naš neupravni govor u našem jeziku, Želi naglasiti To je njegovo, njihovo mišljenje Ne moje One su tako rekle Vidite kad je netko pesimist Kako ga je teško uvjeriti U stvarnost, divnu stvarnost Čuvajmo se pesimizma, negativizma Ima ljudi koji nikome Ništa ne vjeruju Znamo kako Isus ispričao Onu prispodobu o bogatašu i Lazaru, kad su umrla oba dvojica, Lazar bio u krilu Abrahamovu, a bogataš u paklu. I onda bogataš kaže, pošalji Lazara, imam pet, petero braće, oni loše žive, proće kao i ja. Pa neka on, neka Lazar posvjedoči. Kaže, Abraham imaju Mojsija i proroke. Ma ne, oči Abrahame, nego ako netko dođe od mrtvih, onda će vjerovati. A on kaže, ako neće vjerovati Mojsiju i prorocima, tamo da netko od mrtvih ustane, neće ni tada vjerovati. Evo ovdje Isus uskrsno od mrtvi, ova dvojica pesimistički raspoložena, nisu vjerovala ni ženama koje su vidjele Isusa, dakle nikome. Nemojmo misliti da naša vjera ovisi o nekim vanjskim stvarnostima, o otvorenom ili zatvorenom grobu, o što ja znam, događaju ovo milionom uvjerenju, o milion, ne. Naša vjera ovisi o našem srcu. Ako hoćemo vjerovati, ako se želimo otvoriti Bogu, mi ćemo imati uvijek dovoljno razloga da vjerujemo dovoljno dokaza. Ali ako nećemo, nećemo. Poznata je ona priča o Zoli, Emil Zola, pisac, rekao je, ako se dogodi čudo u Lurdu, otišao je u Lurd. On će povjerovati. I onda je gledao jednu djevojku, Marie Le Marchand, koja je bila, jedno, jedna strana lica joj je bila izjedena od raka. I onda je vidio kako je ta rana zacijelila i kako je ona ozdravila. I onda je napisao kako poslije kako je to bilo samo jedno psihološko psihičko stanje, ali da se to njoj sve poslije vratilo. A ona je činjenica da je ona bila posve zdrava, da se udala, imala obitelj i djecu. I onda je, svi su rekli, Zoli, pa evo, kako si mogu napisati kad se zna da je ona stvarno ozdravila. Nije problem u toj Marie Le Marchand, u čudu ili da se nije čudo dogodilo problem je bio u njegovu srcu ako ja hoću vjerovati imam uvijek dovoljno dokaza milijun ako neću nemam ni jedan jednom je jedan teolog držao predavanja o tome o Božim dokazima tojest dokazima za božju opstojnost onda je jedan student pitao a koliko ima dokaza za Božju opstojnost Profesor je tada Predavač pitao njega A gospodine da li vi vjerujete Da li vi želite vjerovati ili ne Student odgovara Ili taj ko je pitao Pa je li to važno Kaže jako je važno Ako želite vjerovati imam tisuć dokaza Ako ne želite Nemam ni jedan Volja to je ono što smo govorili srce čisto srce ako je srce čisto slobodno od sebičnosti spremno otvoriti se bogu ljudima ono će uvijek prepoznati istinu ljepotu života boga prisutnoga boga uskrsnuloga boga koji me prati u stopu kroz život ako je moje srce tamno nečisto sebično zatvore u sebe ništa neću vidjeti nitko me ni u što neće uvjeriti idemo dalje nakon tog navoda što su žene rekle ova dvojica nastavljaju neki su od naših otišli na grob te su našli onako kako su rekle žene ali njega nisu vidjeli evo vidite i neki su naši otišli na grob znamo koji, koji su to bili petar i ivan ali Ivan tako lijepo opisuje taj događaj. Oni su ušli, vidjeli pravi, vidjeli otvoreni grob, vidjeli su plakte kojima Isus bio omotan, kako su u, u redu na onom mjestu gdje Isus ležao i oni su očito imali dovoljno dokaza da shvate da Isus uskrsnuo i zato on kaže i vidješa i povjerovaše da Isus uskrsnuo jer prije nisu vjerovali kaže ivan oni su dakle povjerovali ova dvojica ali ova dvojica koji pričaju o petru ivanu oni, ni, oni su samo zaustavili se na ovoj činjenici ali njega nisu vidjeli evo dakle uzmu za sebe ono što njima odgovara kako njima odgovara njihovom pesimizmu koliko pouka za nas koliko upozorenja da se treba uvijek boriti protiv beznađa protiv pesimizma, negativizma. Jer Bog je s nama. Ovdje je, Isus je dakle, dovoljno argumenata dobio od njih, čuo je njihovo raspoloženje, oni su to očito i duž, na duži način pričali. E sad je on njih prekinuo ili jednostavno je imao vremena, sad je bila prilika i onda im je rekao što? O ljudi bez razumijevanja i spore pameti, za vjerovanje svega što su proroci govorili zar nije trebalo da to sve mesija pretrpi i uđe u svoju slavu i poče od mojsija te sljedeći sve proroke protumačim što se na njega odnosilo u svim pismima nazvao ih je dakle ljudima bez razumijevanja dakle nerazumnima slobodno recimo ludima bezumnima Usto spore pameti ovdje znači da nisu imali ni volju da se potrude, da vjeruju. Dakle, bili su i ograničeni, ali i nisu bili raspoloženi da povjeruju što sve što su proroci govorili. Interesantno. Isus je mogao njima otvoriti oči i reći pa evo ja sam s vama, ja sam živ. Ne, on želi da oni svate važnost pisama, važnost napisane božje riječi Isus kaže i proroci su sve to govorili sve su napisali što se dogodilo o tom Isusu iz Nazareta treba sve vjerovati ne samo ono što se vama sviđa spore pamati za vjerovanje svega što su proroci govorili. Mi smo ovdje izanalizirali onaj teški tekst o služi Jakvinu iz iza je proroka kad govori se o Isovoj patnji. Kakva je to bila grozna patnja. To je bilo sve prorečeno. Oni su to mogli čitati, je, ali to im se nije svidjelo. Pa su to preskočili. Ima i danas jako puno ljudi koji vole kršćanstvo bez ikakve muke, bez patnje, i naglašavaju da je to pravo kršćanstvo i da je to znak neke punine. Budimo oprezni. Treba Krista slijediti cjelovito kakav jest. I naš život, kršćanski život, treba uzeti cjelovito kakav jest, sa bijelom i crnom niti. Inače ćemo doživjeti razočaranje kova dvojica. Možda ćemo biti poneseni jedno vrijeme, oduševljeni, ali kad doživimo opet i svoju bijedu i, i bijedu drugih ljudi i kad odu sumnje vjerske onda će nam sve lađe potonuti ja sam naišao na takve osobe koje nakon silnog oduševljenja upadoše u jedno beznađe trebalo je izvlačiti i govoriti ne ne sve je u redu bog je s vama ne treba se ništa bojati i onda isus je, dakle počeo njima tumačiti Sve kaže od Mojsija preko svih proroka, protumačim što se od njega odnosilo u svim pismima. Braćo i sestre, što mi radimo ovim duhovnim vježbama? Mi tumačimo ono što piše o Isusu u pismima. Kako su ta pisma divna Božja tvorevina, boži dar, prekrasan Boži dar, pisma koje sadrže život otvaraju nam oči, uši, srce, mijenjaju naš život. To je Božje pismo. I dok su se tako, dok su razgovarali, približili su se, došli na mjesto gdje su ova dvojica stanovala i Isus se pričinio kao da će dalje. I on ga uzeše ustavljati, moliti, ostani s nama jer je večer, dan je već na izmanku. Nama poznata molitva koja se pjeva vrlo rado ostani s nama gospodin. Oni su ga molili. Isus je svoje učinio. Protumačio im je. Ali sad su oni trebali dodati i svoj udio. Morali su odgovoriti na ovaj dar koji im je Isus dao, tumačenje pisma. I oni su na sreću odgovorili, ostani s nama, večer, dani na izmaku. I ušao je da ostane s njima. I dok je sjedio s njima za stolom, on je po običaju uzeo kru, zahvalio Bogu, razlomio ga je i onda im je dao. I u tom trenutku dao se prepoznati. Njima se otvoriš oči i prepoznaše ga. Ali odmah nastavak, ali njega nestade ispred njihovih očiju. Ova objava prekrasna, to je opet dvostruka objava. Prvo, Isus je pokazao da je živ, da je uskrsnuo, da nema razloga za bilo kakav pesimizam. Drugo, kad je nestao ispred njihovi očiju, htio ih je upozoriti da on živi sada na jedan drugši način. Nevidljiv. Ako je nestao, oni znaju da je on svejedno tu, ako je znao što se s njima događa i pošao za njima znači on ih prati nevidljiv za njih ali to nije sad bitno za njih bitno je da je on živ i bitno je da on zna šta se s njima događa da ih prati i to je kao glavna poruka ovog razmišljanja kako nas isus krist uskrsnuli prati u stopu na našem životnom putu i onda kad smo pesimistički raspoloženi kad klonemo kad smo skloni zatvarati se u sebe, u svoj emaus, u svoj sebišnji svijet, onda On ide za nama, nameće nam se na razne načine, želi nam reći istinu, vratiti nas na, na pravi put. I zato kažem i, i ove duhovne vježbe, i ovaj tekst, nije li sve to u stvari... Isusov pohod nama, Isusovo uvjeravanje kako sve ima smisla, kako nema razloga, nikakvom pesimizmu, kako je on uvijek s nama, prati nas. I naš život nije ništa drugo nego hod s Isusom kroz ovaj život u vječni život. I kad je nestao, kakva je bila reakcija dvojice učenika, Zar nije srce gorjelo u nama dok nam je tumačio putem pisma? Srce im je gorjelo. Isus nije govorio samo razum, govorio je srcu. O srcu smo toliko puta čuli ovim dugu nježama. Njihovu srcu. Otvorio je njihova srca, ogrijao ih, ispunio svojom istinom, svojom ljubavlju i oni su bili presretni. Plod, Isusova ukazanja koji je. U isti se čas digoše i vrati se Jeruzalem. U isti se čas nisu sigurno ni čekali da se navečeraju. Možda su nešto uzeli u ruku, zgrabili i odma krenuli, nije ih smetalo ni to što su Isus rekli da je večer noć pada, ni loši putovi, ni umor koji su, ipak su oni puno hodali dok su došli u Emaus, iz Jeruzalema. Ništa. Oni su jednostavno sada potaknuti ovom Kristovom objavom, prosvjetljeni, ojačani, preobraženi. Oni su jurnuli natrag iz Emausa u Jeruzalem. I našli su tamo jedanaestoricu istoricu s njihovim drugovima, kaže Sveti Luka. Vidite, u isti se čas digoše, i krenuše. Ljudi koji su izgubili nadu spori su, ogorčeni, vuku se ko jesenska magla, kao da su im sve lađe potonule. Ne vide smisao ničemu, ne znaju se veselit nikome i ničemu. Životare, jadno svoje živote. čovjek koji doživi Krista prisutnog, živoga, koji mu tumači da je sve divno, osmišljeno, lijepo, jer je Krist svojim životom, smrću i uskrsnućem, sve popravio što nije bilo dobro. Takav kršćanin je radostan, sretan. On mirno, hrabro, rekli bi smo, brzo hoda ovim životom, iskorištava maksimalno svoje mogućnosti, čini najviše dobra što može činiti. I spominje se kako su onda izmijenili iskustva. Dakle, oni su ispričali što se njima dogodilo na putu, a ostali koji su bili u dvorani pričali su, evo da se i Petru ukazao. I tako su oni međusobno podijelili to iskustvo Isusa prisutnoga među njima. I to je smisao zajedništva, kršćanskog zajedništva, zajedništva u crkvi. Mi se zajedno nalazimo da podijelimo radost Kristove prisutnosti i Kristova spasenja. I ove duhovne vježbe su bile upravo to. Podjela, moja podjela sa svima vama, slušateljima, egzitantima, ono što je Bog meni dao. A vi ćete dijeliti drugima. I tako nastaje živa crkva koja je puna istine Božje, puna života i od sve punine može dijeliti drugima.